Diplomatski skandal. Plenković ne poštuje institucije Bosne i Hercegovine, izbjegao susret s Komšićem u predsjedništvu. Željko Komšić, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, i članovi Denis Bećirović i Željka Cvijanović sastali su se jutros u Sarajevu sa predsjednicom Europske komisije Ursulom von der Leyen i nizozemskim premijerom Markom Ruteom, ali se nije pojavio hrvatski premijer Andrej Plenković. Tako je Plenković napravio diplomatski skandal, pokazavši još jednom kako ne poštuje institucije države Bosne i Hercegovine i njene legalne i legitimne izabrane zvaničnike, u ovom slučaju predsjedavajućeg predsjedništva Željka Komšića. U svečanom salonu predsjedništva je, kako to nalaže uobičajeni protokol, postavljena zastava Hrvatske, no Plenković je sve to ignorisao. Ovo je nastavak politike zvaničnog Zagreba koja ne priznaje Komšića, legalno izabranog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, iz reda hrvatskog naroda. Politički vrh Hrvatske koji predvode Plenković i predsjednik države Zoran Milanović godinama insistira na famoznom takozvanom legitimnom predstavljanju, za što otvoreno lobiraju i kod visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Šmita. Plenković i von der Leyen održali sastanak sa Šmitom. Iako zvanično nije bio najavljen, oni su održali sastanak sa visokim predstavnikom. S visokim predstavnikom Šmitom raspravili smo aktuelnu političku situaciju u Bosni i Hercegovini. Reformski i europski put ključan je za stabilnost i funkcionalnost i razvoj Bosne i Hercegovine. Pritom je važno postići politički dogovor o izbornoj reformi i osigurati ravnopravnost triju konstitutivnih naroda, naveo je Plenković u objavi na društvenoj mreži X. Američka ambasada poništila Čovića. To nije moguće učiniti izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Europski sud za ljudska prava donio je nekoliko presuda kojima se nalaže lokalnim političkim liderima da izmijene Dejtonski ustav, a Europska unija je naglasila da se Bosna i Hercegovina ne može pridružiti Europskoj uniji bez toga, navedeno je iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Sarajevu. Ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini komentarisala je najavljene izmjene izbornog zakonodavstva u našoj zemlji. Kako podsjećaju, Europski sud za ljudska prava donio je nekoliko odluka u kojima se domaćim političkim čelnicima nalaže da izmjene Dejtonski ustav, a Europska unija je naglasila da Bosna i Hercegovina ne može ući u Europsku uniju bez toga. Najistaknutija od ovih odluka odnosi se na tročlano predsjedništvo zemlje. Sjedinjene Američke države snažno podupiru napore političkih čelnika zemlje da postignu kompromise potrebne za izmjenu Ustava Bosne i Hercegovine u vezi sa predsjedništvom na način da ga usklade s presudama Europskog suda za ljudska prava. Međutim, to nije moguće učiniti izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine, navode iz ambasade. Potrebni su ustavni amandmani, istakli su. Međunarodno pravni stručnjaci, uključujući Venecijansku komisiju, bili su nedvosmisleni po tom pitanju tokom razgovora između Europske unije i Sjedinjenih Američkih Država 2021. na 2022. godini o ustavnoj, odnosno izbornoj reformi s političkim strankama. Ova temeljna pravna činjenica nije se promijenila, zaključili su. Podsjećamo, Dragan Čović, šef HDZ-a, izjavio je da kada je u pitanju izbor članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, to nije moguće kroz izmjene ustava, već je ponuđeno rješenje koje će onemogućiti da jedan narod bira predstavnika drugog naroda u kolektivnom šefu države. Nakon bojkota građana, zatvorena pekara Manja u sarajevskom naselju Vogošća. Trivić je izazvao revolt i žestoke reakcije u javnosti nakon što je učestvovao u raspravi na društvenoj mreži X, u kojoj je na gnusan način spomenuo Srebrenicu. Pekara Manja u Vogošći prestala je sa radom, nakon što je vlasnik pekare Manja Saša Trivić nedavno još jednom uvrijedio Bošnjake. Svojim javnim istupima o Srebrenici uslijedio je bojkot, ali i polijevanje farbom i razbijanje izloga njegovih pekara u Sarajevu. Pekara Manja u Vogošći prestala je sa radom u petak, što je istaknuto u obavijesti na izlogu pekare.
Trivić je izazvao revolt i žestoke reakcije u javnosti nakon što je učestvovao u raspravi na društvenoj mreži X u kojoj je na gnusan način spomenuo Srebrenicu. On je i ranije imao uvredljive, huškačke, nacionalističke komentare na društvenim mrežama u kojima je glorifikovao ratne zločince, pa su korisnici nerijetko pozivali na bojkot njegovih proizvoda, nakon čega se redovno izvinjavao. I ovaj put je svoj ogavni komentar pokušao relativizirati, napisavši kako nije bio dovoljno pametan da ne odgovori na provokaciju i da nije razmišljao o drugačijem tumačenju onoga što je napisao. No u javnosti je njegov novi ispad naišao na brojne žestoke reakcije i pozive na bojkot proizvoda njegove pekare, na koji su između ostalog pozvala i udruženja žrtava genocida u Srebrenici.